Namaste. Dobar večer, evo nas u šestom satsangu od intenziva. Danas imamo svakakvih zanimljivih stvari, ali naravno počet ćemo sa meditacijom kao i obično. Tako da, evo, vi se lijepo smjestite u adekvatnu poziciju. Najbolje što možete. I zvonce. Prvo ćemo se opustiti sa tri duboka udaha sa izdahom. Znači prvi. Slobodno ga ispustite do kraja. I treći. Drži. Nježno zatvorite oči. Ispravite kičmu. Najbolji način je da potpuno udahnete, da se potpuno izvinete. I onda izdušite, ali zadržite taj položaj tijela. I sad glavu spustite. Da gleda približno metar i po ispred vas. I samo ćemo brzinski proći opuštanje. Osvijestite svoja stopala. I samo im zamolite ih da se opuste. Pa listove podkoljenice. Pa butine nadkoljenice. Pa stražnicu. Pa onda donji dio leđa, trbuh i sve unutrašnje organe, pa gornji dio leđa, prsi, ramena. Provjerite kako su vam ramena, ako ih možete spustiti još pola centimetra, to je bilo super, ako ide, ide, ako ne, nema veze. Pa opustite vilicu, zube samo nježno prislonite jedne na druge. Provjerite li vam jezik na nepcu. Pa opustite usne, obraze, oči. Ako oči malo trepere, ako ima neke nervoze u njima, samo ih malo čvršće spustite, bez napora, bez korištenja mišića. Samo im dopustite da malo jače sjednu na vjeđe. Pa opustite čelo, tijeme, omekšajte lice i nabacite mali smiješak. I onda osvijestite cijeli gornji dio tijela kao jedinstvenu cjelinu i jednostavno ga opustite. I onda osvijestite cijelo tijelo, zaokružite cijelo tijelo svojom svijesti i recite mu da se opusti. I samo malo pratite svoj dah. Zrak nježno ulazi i izlazi. Ne morate ništa raditi po tom pitanju. Primijetite da zapravo ne dišete vi, nego tijelo diše vas. Tako da u dobrim ste rukama. Samo otpustite sve brige. Ne morate se truditi niti slušati ove upute. Slušanje je automatski. Razumijevanje automatski. Samo dopustite da šta god da dođe do ušiju, da se razlije po cijelom tijelu.
ako je zaostala kakva emocija, ako imate kakvu tjelesnu senzaciju, manje ili više neugodnu, dopustite im da budu tu, nemojte se boriti protiv njih. Jednostavno im dopustite da budu. Ako dođe neka misao, samo se lagano nasmiješite, naklonite i pustite da prođe. I onda pronađite u svom tijelu točku tišine. I smjestite se u nju. Uživajte u tišini, u čistoj prisutnosti. Bez ikakve potrebe da na bilo koji način, bilo gdje intervenirate. Sada ćemo otići korak dalje. Primijetite da ova tišina, koja je zapravo samo nedostatak buke, u svojoj podlozi ima veću tišinu. U pozadini svih stvari, svih događaja, svih pojava, svih misli, emocija, senzacija, događanja, osjetilnih ulaza, postoji nešto, postoji podloga. Nešto kao nebo, po kojem oblaci mogu doći, mogu otići, ali nebo je uvijek prisutno. Tako i ova fundamentalna tišina se nalazi iznad ove prve tišine. Napravite dva koraka unatrag ili koliko god da treba, unutar svoje svijesti, bez da pomičete tijelo, naravno. I bacite se onako, leđima se bacite u mekanu mrežu pozadine svih stvari. I nasmiješite se. Ako neka misao i dođe, ona kao da je 10 metara ispred vas. Vidite da prolazi, ali uopće vas ne pogađa. Samo si poklonite par minuta ove pozadinske tišine. To je prostor unutar kojeg se događa sve. Ali kad ste već tu, pogledajte koliko je taj prostor velik. Pogledajte da li na bilo koji način ovaj prostor može biti uznemiren. Pokvaren situacijama, pojavama, događanjima. Ili je samo kao naš prostor u kojem živimo. Možete uzeti kantu boje i baciti je u zrak. Ništa se neće zalijepiti. Nema se za što uloviti.
Samo malo bivajte u pozadini svih stvari. Da li se osjećate sigurno? Ako da, predlažem mali izazov. Ako želite, možete ostati u ovom stanju. Ali ajmo napraviti jedan mali eksperiment. Zadržite ovo stanje. Ostanite u pozadini svih stvari, ugodno se odmarati, u čistom bivanju. Zadržite ovu vibraciju. I sad se samo lagano, bez da napuštate ovo stanje, prisjetite neke situacije, okolnosti, događaja koji vam se ne sviđaju, koji vas trenutno muče. Šta god to bilo. Odnosi, posao, financije, zdravlje, šta god da to bilo. Samo se prisjetite izazova s kojim se trenutno susrećete i koji vam uzima puno energije i radi vam sram, krivnju, frustraciju, bijes, ljutnju, šta god. Prvo pogledajte da li vas sada uznemirava. Iz ovog stanja, iz ove vibracije, koliko ste uznemireni razmišljajući o toj situaciji koja je možda još jutros ili jučer izgledala kao najveći problem. Kako se osjećate po njom, po tom pitanju? Je li stvarno tako nepremostivo kao što je izgledalo jutros ili jučer ili prošli tjedan? Je li stvarno vrijedno nerviranja? Imate li više razumijevanja, više prihvaćanja? Da li vam uopće za tu situaciju treba rješenje? Kao nekakav niz aktivnosti koje treba izvesti da bi se ovo promijenilo. Ili će biti sasvim dovoljno da se lagano nasmiješite, klimnete glavom i kažete, ha, da. I samo je pustite da prođe kao crni oblak na plavom nebu. Dopustite da vjetar otpuše tu sliku. I primijetite tišinu. Jel vam uopće trebaju riječi? Da li išta treba biti izgovoreno? Da li išta treba biti unaprijeđeno, riješeno, promijenjeno? Ovo nije bijeg od situacija, problema, izazova. Ovo je samo promjena perspektive. Ni od čega ne bježimo. Ovo se samo mirno suočavamo.
ako se uopće treba suočiti. Nemojte razmišljati o tome. Samo ako dođe neki crni oblak, neka misao, neka emocija, neka neugodna senzacija, neko sjećanje, samo ga promotrite i dopustite da vam srce odgovori na pitanje da li uopće ovdje nešto treba napraviti. Ili je dovoljno prihvatiti. Zabilježite taj odgovor ili ne odgovor, zabilježite to stanje, zadržite ga i onda lagano, lagano u svom tempu otvorite oči, nemojte se žuriti. Malo protrljate ruke, stavite ih na oči, zadržite ih par sekundi tu i onda ih otvorite kao prozore i nježno, nježno se vratite u takozvanu stvarnost.